To je najbitnije sad. Provaj, provaj. Ono previše sada. Mora biti fina. Evo, danas smo se našli ovdje u Trešnji, na Trešnjevci, na Trešnjevačkom placu koji je žila kucavica, odnosno jedan kulturni centar grada Zagreba. Nažalost, nekoliko puta smo višli oko Trešnjevačkog placa i uvidjeli smo da je to zapravo tržnica za vrijeme Mao Tse-tunga, koja je dotrajala, koja nije natkrita, gdje postoje otvoreni štandovi i dan danas, gdje se ljudi i dan danas smrzavaju prodajući svoje proizvode. Ima malo zatvorenih prostora, primjerice samo ribarnica. Jako je loša infrastruktura u smislu ulaska ovdje na Trešnjevački plac, u smislu WC-a koji, evo, gospođa će navesti, dakle, u česti broj slučajeva čak nema niti WC papir. Zadnje nekakve preinake, odnosno zadnje neka održavanja na ovoj tržnici su bili u 80-im godinama i ono što je frapantna činjenica jest da jedna plac kao što je Trešnjevka ovdje ima problem sa štakorima i usmrđenog smeća, koji nije samo problem ljudi koji ovdje rade, koji ovdje prodaju, nego ljudi koji ovdje žive, jer to usmrđeno smeće ulazi njima u stan. Vrlo vjerojatno ćete od gradske uprave čut o nekim novim projektima idejnim koji su napravljeni, 3D vizualizacije, međutim, koji uključuju čak i neka 3 nebodera nova. Međutim, ukoliko se stvarno uđe u taj jedan megalomanski projekt, morat će se rušiti kod Dobojske ulice stambena zgrada koja je sada u izgradnji, što pokazuje zapravo koliko je neodgovoran taj projekt ili koliko se te zapravo 3D vizualizacije koriste zapravo za kampanju i mazanje oči ljudima, iz razloga što je zapravo neoboriva činjenica da nije nitko ništa napravio zadnjih 30 do 40 godina na ovom Trešnjevačkom placu. Definitivno bi trebali snositi odgovornost. Mi iz kluba Mosta se nitko nije cijepio iz razloga što imamo i drugačiji stav, ali s druge strane smo mišljenja da bi se stvarno prvo trebali cijepiti zdravstveni djelatnici koji su izloženi samoj napasti korone. I s druge strane, netko ko stvarno ima problema pulmonoloških problema, koji je kao takav više izložen, bi mu trebalo ustupiti to cijepivo, a ne da to ide političkom ešalonu koji koristi svoju poziciju kako bi preko reda cijepio sebe i cijelu svoju obitelj. Smatramo da to nije fair, da to nije pravedno i mislimo da bi građani Republike Hrvatske prije svega trebali imati prednost, prije svega zdravstveni djelatnici naši, koji su naši lavovi i naši heroji, jer su po cijele dane i po cijele noći tamo po bolnicama izloženi, svih napadaju sa svih strana kada se čak i malo opuste, jel? A s druge strane, i osobe koje imaju pulmonoški problema, oni bi trebali imati veću prednost pred svim ostalim političarima, sportašima ili tako dalje.